Evo kako danas izgleda lokacija gdje smo snimali spot Što si tužno selo moje. Tužnije nego prije. Stara česma presušila, onda je malo tekla voda. Ovo su ona vrata, sjećate se, gdje sam ja sjedio, kod ovih vrata. U spotu su bili i ovi kadrovi. Malo smo na lokaciji, na mjestu gdje smo snimali spot Što si tužno selo moje. Tu je on doživio milijunske preglede. I mnogi drugi su taj spot uzeli i postavljaju ga. Kao da su oni autori. Međutim, pravi autori smo mi, Narodna televizija.